Svatko misli da zna što naša zemlja treba. Pa evo što ja mislim. Naša zemlja treba ljude koji vjeruju u sebe, ali i u druge. I drugačije ljude. Treba ljude koji vjeruju u znanost, ravnopravnost, umjetnost bez cenzure, slobodu govora bez govora mržnje, u odgovorno poduzetništvo, koji vjeruju u ljubav. Treba ljude koji pokreću i stvaraju, koji se usude. Naša zemlja treba ljude koji vjeruju u sebe. I banku koja vjeruje u njih.